Što je čondromiksoid fibroma? Fond kondromiksoidnog agresivnog tumora koji se obično nalazi u kosti. Ispada da su manje od 2% svih tumora kosti fibrom i chondromiksoida. Dok ovi tumori rastu vrlo brzo, oni obično ne metastaziraju niti se šire u druge dijelove tijela. Raspon dobi kada je najvjerojatnije da će se pojaviti čondromiksoidni fibrom je između 10 i 30 godina s adolescencijom i mladom odraslom dobi s najvećim rizikom. Utjecaj tumora na fizičko kretanje ovisi o veličini i mjestu tumora. Tumori su obično 3 do 4 cm u trenutku postavljanja diagnoze. Primarni simptom kondromiksoidne fibrome je bol u blizini zgloba. Ponekad tumor uzrokuje bolno oticanje, a u rijetkim slučajevima može slomiti kost. Mnogi pacijenti navode gubitak raspona pokreta u ekstremitetu gdje se nalazi tumor. Početni liječnički pregled obično pronalazi nježnost kada se opipeva područje u blizini tumora. Moguće je i oticanje, kao i mjerljivi raspon smanjenja pokreta. Ti simptomi obično zahtjevaju upućivanje za medicinske testove. Hondromiksoidni fibrom pojavljuje se u slikovnom obliku kao lezija s granicom koja nalikuje mijehurićima sapuna. Slika može prikazati kalcifikaciju. U rijetkim slučajevima, prijelom će biti vidljiv. Ti se tumori najčešće nalaze u tubularnoj dugoj kosti noge, ali se mogu naći i u drugim dijelovima tijela, uključujući i male kosti ruke. Rizici povezani s fibromom kondromiksoida javljaju se prvenstveno unutar skeletne strukture. Ovi tumori mogu brzo rasti i uništiti kost. Takvi se fibromi javljaju nakon liječenja u 15 do 25% slučajeva. Njihovo liječenje ne dopušta im da rastu i ne ulaze i oštećuju okolno tkiva. Diagnoza se potvrđuje biopsijom. Liječenje je kirurško uklanjanje tumora i zračenje kosti i okolnog tkiva. Moguće komplikacije iz liječenja uključuju lokalnu infekciju, prijelom kosti i, u rijetkim slučajevima, transformaciju u maligni status. Potreban je liječnički pregled kad se pojave simptomi čondromiksoid fibroma.